Danas imamo bombastičnu vijest koja bi mogla utjecati na budućnost našeg dragog Hajduka Split. Navijači su već počeli nagađati, a iza kulisa vlada uzbuđenje zbog mogućnosti da novo ime preuzme vodstvo tima. A tko je to ime koje je na radaru Poljuda? Nitko drugi nego Mario Karević, trenutni trener Šibenika. Da, dragi prijatelji, ova je spekulacija sve iznenadila i mnogi navijači već zamišljaju kako bi bilo vidjeti Karevića kako vodi naš Hajduk. Ali, hoće li se to stvarno dogoditi? Ostani ovdje sa mnom kako bi saznao sve detalje i pretplati se na kanal da ne propustiš nijednu novost o našem Hajduku Split. Sada idemo malo bolje razumjeti tko je Mario Karević i zašto se o njemu govori kao o mogućem novom treneru Hajduka. Karević je trener koji se istaknuo u Šibeniku, pokazujući dobru izvedbu i, što je najvažnije, impresivnu sposobnost da tim igra kao cjelina. Mnogi stručnjaci vjeruju da on može biti upravo ono što Hajduku treba da izađe iz ove faze uspona i padova i napokon se s dosljednošću bori za naslov. Pa, navijači, mislite li da bi on bio dobar izbor? Komentirajte ispod što mislite o ovoj mogućnosti. Ali polako, prije nego što se previše uzbudimo, sjetimo se da je sve ovo još uvijek samo nagađanje. Sam Davorin Olivari, iskusni nogometni novinar, istaknuo je da je još rano za bilo što tvrditi. Prema njemu, ime Carevića se pojavljuje kao mogućnost, ali odluka o dovođenju novog trenera ovisi o mnogim faktorima. I nije to tako jednostavno. Hoće li uprava Hajduka stvarno riskirati i kladiti se na novo i mlado ime za vodstvo tima? Ili će nastaviti s trenutnom strategijom? To je zagonetka na koju će samo vrijeme odgovoriti. I gledajte, govoreći o strategiji, mnogi navijači, pa čak i neki stručnjaci, komentirali su da Hajduk treba promjenu stava. Ekipa se mnogo bori u utakmicama, ali nedostaje im ono nešto više da dobre nastupe pretvore u dosljedne pobjede. Zato bi dovođenje trenera poput Karevića, koji je već dokazao da može izvući maksimum iz ekipe, moglo biti zanimljiva oklada. No, kao i kod svake važne odluke, postoje i rizici. Vrijedi li riskirati? I da, ne smijemo zaboraviti na sljedeću ključnu utakmicu Hajduka protiv Osijeka, koji je također u teškoj fazi. Ova utakmica može biti presudna ne samo za plasman u prvenstvu, već i za definiranje budućnosti mnogih u klubu, uključujući i sadašnjeg trenera. Ako Hajduk ne uspije pobijediti, moguće je da će se špekulacije o promjeni trenera još više pojačati. I onda, dragi prijatelji, mogli bismo vidjeti preokret u tehničkom vodstvu tima. Dakle, to je to, ljudi. Pratimo sljedeće kola i vijesti koje bi mogle doći. Uvijek imajte na umu da ovdje na našem kanalu ostajete u toku sa svime što se događa s našim voljenim Hajdukom Split. Pretplatite se na kanal, ostavite like i podijelite ovaj video s prijateljima kako bismo još više ojačali našu podršku. I sada, komentirajte ispod. Mislite li da bi Mario Karević trebao biti novi trener Hajduka? Vidimo se sljedeći put.